Hvala Isus i Marija, dobar vam dan poštovani gledatelji, dobrodošli u radosnu vijest Slavonsko-brodske televizije. Dan je Gospodnji, 26. nedjelja kroz godinu. Danas nas Božja riječ upozorava na grijeh, zavisti i ljubomore. Isus opominje apostole, tko nije protiv nas, za nas je. Ovim riječima odvraća ih od svake zavisti, pogotovo kad netko čini dobro. Promišljamo o tome na početku i današnje emisije, a radosnu vijest dijelimo s našim gostom. U studiju pozdravljam velečasnog Florijana Kveteka, inače župnika Župe Duha Svetoga u Slavonskom Brodu. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli župniče. Uvijek hvaljen Isus i Marija, pozdrav i vama i svim našim gledateljima. Kako ste prije svega? Pa dobro je, s obzirom da nakon dugo vremena prvi puta se nalazim ponovo u jednom studiju. Malo je to neobično za navjestitelja radosne vijesti, nažalost neobično, trebalo bi to biti češće. Uh-huh. Ali evo, nitko od nas nije verziran za ovakove javne nastupe. Tako da mislim da preživit će ovu emisiju. Naravno, bit će to sve Bogu na slavu, ljudima na korist. Kako smo rekli u uvodu, evo, u Evanđelju za ovu 26. nedjelju kroz liturgijsku godinu čitamo Isusove riječi koje pozivaju na odluku. Tamo gdje smo stalno u opasnosti da paktiramo sa zlom, čini se da trebamo radikalno razmisliti i o alternativi i stupiti na put odlučnog obraćenja prema Bogu i odvraćanja od grijeha. E sad, jedan od tih grijeha je upravo što Isus upozorava, zavist, ljubomora. Kako protiv toga? Kada bi to bilo tako jednostavno za odgovoriti, onda bi vjerojatno bilo jednostavno i zaživjeti. Uh-huh. Zavist i ljubomora su neminovno dio one čovjekove ranjenosti istočim grijehom, tako da on unatoč svim milostima i posebno milosti novog života koji ukrštenjem u Kristu dobiva, neprestano jest borac u sebi za dobro, odnosno protiv zloga. Među mnoštvom tih naših slabosti, pa ja ću reći i onoga što zli nameće čovjeku, jesu i zavist i ljubomora. Najjednostavniji odgovor je ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Uh-huh. Dakle, kada počnemo najprije voljeti sebe, onom kristovskom ljubavlju, ljubavlju koja se prihvaća da smo stvoreni onakovi kakovi jesmo, da smo u Božjem planu, i ako nas je Bog takove želio, da jednostavno sami sebe ne bi smjeli umanjivati i svoje vrijednosti, i darove, i talente, i nikako ići na tu liniju, na tu stranu, uspoređivati sebe s drugim, jer drugi je potpuno samostalno, prekrasno, divno, Božje dijete, ja sam na ovakav način, na onakav. Dakle, zavoljati sebe, a onda kada sebe zavolimo, onako kako nam je to Bog upisao u srce, prihvaćajući se, onda nekako volimo i drugog čovjeka i nismo niti zavidni, niti ljubomorni za ono i na onim što je on postigao, što ima, što jest, jer u Božjem planu spasenja i te ljubavi njegove prema čovjeku, svatko ima svoje poslanje i svoj zadatak. Mm-hmm. Nije li onda bolje radovati se na nečijem uspjehu, recimo, ili nečemu što je ostvario, nego mu biti zavidan? Svakako. Teško je radovati se, nekako je lakše biti zavidan. Pa je, zato što zavist od nas puno ne traži, ljubomora od nas puno ne traži. Ljubiti čovjeka, onako kako Krist nas ljubi, traži od nas cjelodnevni angažman. I to cjelodnevni angažman 365 dana u godini, sve ove godine našeg života. Jer zlo dođe samo po sebi, a za dobro se treba dobrano namučiti. Najprije, dopustiti sebi da slušaš glas Boži, da taj glas Boži u nama napravi, odnosno jer i mi sami na njemu napravimo nekakav prostor, a onda će riječ Božja u nama jednostavno proizvesti i htjeti i biti. Ona će nas oblikovati pa ćemo biti oblikovani po mjeri riječi Božje. Dakle, pustiti se, opustiti se, a onda neprestano raditi. Raditi, to Isus pokazuje i sa apostolima i od samih početaka, kada je evo u današnjoj prispodobi govorio o tko nije protiv nas, za nas je. Naime, čovjek u toj svojoj skučanosti, uskogrudnosti i shvaćanju da on ima možda monopol nad dobrom, počinje tako djelovati da u biti dehumanizira i samoga sebe i drugog čovjeka. Tako su i zavisti ljubomora ništa drugo nego jedna strašna dehumanizacija čovjeka, a onda i društva. Jer ljubiti, pa da krenemo prvo od bračne zajednice. Uh-huh.
biti ljubomoran na bračnog druga, bez obzira koje je kakove on darove imao, ta se ljubomora prenosi potom na obitelj, onda na širu društvenu zajednicu. Ukoliko idemo prihvatiti bračnoga druga kao biće koje je Bog stvorio i meni darovao na životni put, onda je to nešto sasvim drugačije i shvaćam da se nadopunjujem. Tako se isto i mi, Kristovi vjernici, katolici koji smo pripadnici crkve, nadopunjujemo s onima koji nisu s nama, a isto tako čine dobro. Jer dobrota nema privatni karakter. Dobrota nema, ako ćemo govoriti o općem dobru, dakle ona je univerzalna, ona je Božja. Pa kogo čini dobro, čini u Božje ime. A ograničavati nekome, biti ljubomoran kao učenici, doduše oni nisu shvatili, to je bio početak, mi bismo danas trebali shvatiti da je dobrota i sve vrijednosti koje iz nje proizlaze i od Boga dolaze, da je to božanska vrijednost, darovana svima i da nitko nema monopol na dobrotu. Jer i oni koji su izvan crkva čine dobro, čine dobro koje je Bog u svijet stavio. Ne čine neko svoje dobro. Možda su toga manje svjesni. Možda su izvan tih Kristovih učenika. Na neki način teže im je ostvarivati dobro. Mi koji smo ipak uz Krista i u crkvi Kristovoj dopuštamo da nas Krist vodi, pa bit će nam nekakav i korektiv da ta naša dobrota uistinu ostane na razini onog vječnog dobra što nikoga ne isključuje, nego dapače svima, ama baš svima, olakšava životni put. Kao vjernici pozvani smo na tu djelotvornu ljubav, na to činjenje dobroga svaki dan svakome. No danas definiramo vlastiti vjernički identitet, čini se na jedan drugačiji način u praksi. Jesmo li vjernici samo deklarativno i na papiru, a u praksi sve to nekako zanemarujemo? Mnogi su naime anonimni kršćani koji recimo žive evanđelske vrijednosti kroz služenje nemoćnima i potrebitima za zalaganje za nekakvu društvenu pravednost i pomirenje, a ne pripadaju zajednici vjernika. Pa upravo to, kao i u ovoj prispodobi, što učenici nisu shvatili, a Isus je shvatio da dobro ne može i ne smije biti isključivo. To je pokušao naučiti apostole, to pokušava naučiti nas. Jer ako dobro postane isključivo, ono postaje ideološki i neminovno se ljudi počnu koristiti dobrim samo ukoliko je meni dobro, moje skupini, moje zajednici. Dakle, to je jedan osobni interes. A što se tiče prvog dijela anonimni kršćani, naime, vrlo se lako prepoznaje onaj tko u sebi ima Božju dobrotu. On će prepoznati da je drugi i njegova dobrota plod Duha Svetoga. Bio on, nama je lakše uz Krista jer imamo nekako, ja ću reći opet, mi vodilju i Boga u sebe i crkvu koja nam može biti korektiv u toj dobroti, pa se ne gubimo. A što se tiče vjernika koji su deklarativno vjernici, to je tako jedna floskula. Ja ne bih rekao da je netko deklarativno vjernik, nego on jednostavno nije imao tu milost i taj blagoslov i sreću da bude uveden u puninu Božje milosti. A jedan dio odgovornosti, što jedan dobar dio naše braće i sestara, kršćana, katolika koje su primili sakramente, nije ušao u ocean Bože ljubavi, nije jednostavno se dopustio izvesno pučino. Dakle, dio odgovornosti je i na nama koji smo nekako bliže tom, toj otajstvenom izvoru, pa ga nismo znali, htjeli ili smo možda tu dobrotu čuvali za sebe i onda su oni ostali, jer možda se događa da mi svojim kršćanskim životom ponekad više skrivamo Božje lice nego li otkrivamo. A onda neće niko biti privučen takom snagom kojom bi ta snaga trebala biti. Tako da anonimni kršćani, oni su predivni kršćani. Jer, verim opet ono isto, Duh Božji je i u njima. Samo što je njima malo teže ići tim putem, jer nisu u tolikoj blizini Kristovoj, pa se lakše mogu izgubiti na tom putu dobrote. A evo, mi imamo blagoslov i sreću i milost, okolnosti, obitelj, zajednica u kojima smo rasli, da nam je ta dobrota nekako bliža i na neki način čak i lakša ostvariva nego li njima. Često puta čujemo, evo, živio je dobrim životom, nije bio vjernik, bio ateist, ali činio je dobro, bio je dobar čovjek, bit će spašen. Pa baš Krist pokazuje ovaj prispodobi da nitko nema monopol na njega, odnosno nitko nema monopol na njegovog oca. Opet ću reći, mi koji smo unutar katoličke crkve, unutar Kristove crkve,
lakše idemo do spašenosti. Ni tada onaj čovjek koji je činio dobro u ime Kristovo nije bio protiv njega, imao je tu milost i zasigurno. Jer, ja ću samo reći, nama koji smo u intenzivnom životu Kristove crkve puno lakše i puno radosnije možemo živjeti tu dobrotu, ne izgubiti se na putu, ostati trajno na putu dobrote, nego li anonimnim kršćanima koji su potaknuti Kristom, Duhom Svetim pa i Kristom, i tako čine svoje dobro. Nekako smo naučeni činiti dobro od malih nogu. Nekako su nas roditelji naučili da idemo redovito i na vjeronauk i u školi da imamo vjeronauk. Imperativ vjeronauka ili kateheze danas se pripisuju uglavnom djeci i mladima. No, kako su vaše iskustva za katehezom za odrasle? Kakvi su izazovi u pastoralnom radu s obiteljima i recimo evo starijim osobama? Ne samo mjecom. Pa da, evo, dopustite mi, ja ću samo pokazati dvije knjige. Uh-huh. To je svakako Ti si kriv za nas i za sve ljude, izjave i odluke druge biskupijske sinode, koja na samom početku, govoreći o evangelizacijskim naglascima i smjernicama, kaže evangelizacija odraslih. Uh-huh. Dakle, već biskupijska sinoda u svom dubokom i snažnom promišljanju veli, budući da nijedan oblik kateheze ne može postići svoj željeni učinak bez obzir ozbiljnog rada s odraslima, i bez bogatstva pastoralne ponude za odrasle vjernike, ona se odlučuje staviti pastoralni naglasak na katehezi odraslih. Uh-huh. Isto tako ovih dana izašao je dokument Hrvatske biskupske konferencije da vaša radost bude potpuna, gdje nakon uvodnih promišljanja isto tako kažu naši biskupi kateheza odraslih uporišna točka za katehezu djece i mladih. Naime, razumljivo je da gotovo svi katehetski dokumenti govore da katehezu odraslih trebamo shvatiti glavnim oblikom kateheze. To su naši biskupijski crkveni oci i naši biskupi pri Hrvatskoj biskupskoj konferenciji dobrano na osnovu istraživanja na temelju shvatili i spoznali. Da se je dogodio jedan, ja ću reći čak sraz i ponor između naša djeca i ove mlađe generacije vjeronaukom u školi, župnom katehezom, koja je uglavnom u dobrim dijelom župe ostala redovita, imali su milost nešto naučiti o vjeri. Dobar dio njihovih roditelja je ostao na onoj razini vjere koju je primio za vrijeme svoje doba, maloći. Tako da je tu možda i teže govoriti o nekoj življenoj vjeri, odnosno to je vjera društvene zajednice, vjera njihovih roditelja. Pa u susretu sa mnogim roditeljima propričesnika, krizmanika, često se čuje kako je to bilo. Ja sam to naučila, ja sam to naučio kod časnih sestara, kod župnika u ono doba. I ostalo se na toj razini učenja. I tu je dakle prvo jedan, ja ću reći čak i intelektualni nesrazmjer u spoznaji vjere između naše djece i njihovih roditelja. A neminovno da je obitelj, da su roditelji, odrasli vjernici, zaista temelj i stup življenosti evanđelja. Jer možeš ti dijete poučiti, pa na neki način jednim dijelom i oblikovati u vjeri kroz vjeronauku u školi, župnu katehezu. To dijete se vraća u onaj izvorni svoj ambijent, najprirodniji, najblagoslovljeniji kod roditelja kojima nedostaje. I puno spoznaje, i puno promišljanja, i onda svakako i djelovanja. I tu se onda dijete nađe u nesrazmjeru. No, ne samo to, nego i crkva primijeti da jedan dio onih vjernika sad u tim srednjim generacijama ili mlađim koji bi trebali biti nositelji duhovnog života, nositelji evangelizacije, ne samo potrošači, da su se oni jednostavno tijekom desetljeća ili zbog nekih osobnih razloga malo povukli, udaljili, da li nismo našli put do njih ili nismo potakli ili sami nismo razmišljali, jer uvijek nosimo jedan dio odnosa prema crkvi iz onih bivših vremena gdje je crkva na neki način klerikalna, a nema laika. I uglavnom, dakle, ako ne zahvatimo odrasle vjernike o toj novoj evangelizaciji, katehizaciji ili pa ću reći ili reevangelizaciji, jer on ipak nekako u povezanost s Kristom i crkvom imamo, pa usudio bi se reći da je ovo što činimo s djecom i mladima jedan dobar pucanj u prazno. Jer oni neminovno traže ozračje. Ozračje u kojima se oslonjenost na Krista,
Ali ne ono virtualno ozračje, tipa na internetu i putem raznih društvenih mreža? Apsolutno ne. Oni trebaju ono ozračje i mi u ovim godinama, u mlađim godinama vidjeli smo da taj virtualni svijet može donijeti neku informaciju, ali i formaciju. Međutim, dijete, nijedno dijete ne može informacija oblikovati. Informacija ga ne može zagrliti. Ne može mu posvjedočiti. Oblikuje ga otac i majka, baka i djed, odnosno ona najuža obitelj, ona ga oblikuje i daje mu mogućnost da se i oblikuje u zrelog, radosnog, ozbiljnog čovjeka. Ozbiljnog ne ovaj u smislu preozbiljnosti, nego ozbiljnog u smislu odgovornosti. Odgovoriti na to i toliko obilje Božjih riječi koje je potrebno čovjeku. Jer prihvatili mi Božju riječ ili ne, Bog ostaje Bog. Samo smo mi osiromašeni, dehumanizirani, nekako čak i razgoličeni u svojoj ljudskosti ako se pokušamo odmaknuti od svog izvora. I to ono, djeca što udišu, to zapravo izdišu. Sve počinje iz obitelji, pa čak bi se usudio reći i župne zajednice. Tu župnici i njegovi suradnici imaju veliku ulogu. Katehisti ili tako i evo kod vas su časne sestre tu imaju veliku zadaću približiti djecu Kristu. Da. Opet smo došli na župnika, katehete i to je neminovno. Ali ja bih više volio da još ovih nekoliko trenutaka govorimo o roditeljima. Roditelji su pozvani biti prvi koji katehiziraju svoju djecu. Jer on u crkvi, crkvenom dvorištu, dvorani, negdje na hodočašću, na izletu, dijete može dobiti jedan lijepi poticaj. To je ono, živjeti na suncu, na svijetlu i kad dođe kuću, ulazi u tamu, u nejasnoću i onda taj poticaj nestaje. Zato je važno da roditelj bude katehizan svome djetetu, a da bi bio, on mora biti katehiziran. Moramo se naučiti, ukoliko volimo svoju djecu, svoje mlade, svoje društvo, svoju crkvu, angažirati što veći broj roditelja u reevangelizaciji, u evangelizaciji, u tome da se sami ponovno zagrle s Kristovim raspetim rukama, a onda će biti najsretniji. Jer dijete kad vidi oca kako moli, to ostaje usjećeno. Župnika, sestru, vjeroučitelja, kako moli, to je lijepo, to je poticaj. To je uobičajeno vidjeti. Tako je, ali to se neće urezati u njegov duhovni život i neće mu danas sutra biti inspiracija da i on, kad dođe do nekih potreba pozitivnih ili izvlačenja iz negativnosti vlastitih, neće kleknuti i doći pred svetohranište ili pred križ u obiteljskoj kući. Rijetko će doduša to napraviti. Ali kad vidi da su otac i majka oslonjeni na Boga, a ta oslonjenost se onda prožima između njihov odnos, to je onda ono što čovjeka čini potpunim čovjekom, radosnim, sposobnim, unatoč svim olujama u ovom svijetu, svim materializmima, hedonizmima. To je temelj koji je neizbrisiv, ne zato što je dolazi od crkve, ne zato što dolazi iz društva koje je više ili manje sklono jednom crkvenom životu, ma temelj toga je Bog. A i temelj naše osobnosti je Bog. I kada se to spoji, čovjek zaista može svoj križ nositi s osmehom na licu, ja bih rekao. Evo, vjerujem da i taj duhovni život izražen je u vašoj župi Duha Svetoga u Slavonskom Brodu. I ako ste gradska župa, vjerujem da imate puno toga za podijeliti, što kaže o svome stadu kao pastir i svi vaši suradnici i župni vikar također. Pa evo, što je novoga na duhovnim pastorovom planu u vašoj župi? Čime se možete pohvaliti u tom nekom napretku evangelizacije? Pa dobro, evo već nekoliko godina krenuli smo sa sustavnom katehezom za roditelje prvopričesnika, jer sakrament prve pričesti i ispovijedi dolazi kroz to dijete u obitelj. I neminovno treba obitelj malo pripremiti i posvijestiti joj da su, dakle, roditelji, pa onda, ako to imaju braća i sestara, da i oni primaju milost djetetovog sakramentalnog života. I da se ta milost može rastvasti i donositi plod, onda i oni moraju biti svjesni da te godine i oni na neki način primaju
sakrament prve pričesti, odnosno pričesti, mi kažemo u taj trenutak prve pričesti, i sakrament ispovjedi. Obnavljaju se. Tako je. Da, ma ne samo obnavljaju, nego i jačaju tu povezanost sa djetetom, a onda i sa crkvom. Dakle, krenuli smo na jedan sustavni rad s roditeljima, što je daleko od onog što je potrebno. Prošle godine smo krenuli s krizmanicima. Sada mi je u cilju ostvariti obiteljsku zajednicu, dakle ne samo zajednicu bračnih parova, nego i obiteljsku zajednicu, i naći najprije suradnike koji će zajedno sa odgovornima, župnikom, kapelanom, vjeroučiteljima, krenuti se trošiti, onako pozitivno trošiti, dajući se odraslima, kako bi onda se ta sreća i radost, radosne vijesti vratila u obitelj, a onda neminovno i u društvenu zajednicu. Tako da naglasak sad stavljamo polako na još jači, na katehezu odraslih. Onda ove godine napunja se 50. godina od kako su sestra Karmeličanke Božanskog srca Isusova u našoj župi, pa imali smo različite susrete, nešto što je novo, svake prve subote u mjesecu pozivamo djecu od 4. do 6. razreda, ako dođe koje dijete ili mlađe ili starije, radionice, igraonice u samostan Karmeličanke kod nas u Kvaternikovoj, ne bili se upoznali još intenzivnije s karmelskom duhovnosti i svakako sa blaženom Marijom Terezijom od Svetog Josipa, njihovom utemeljiteljicom, da bi onda u srpnju iduće godine imali središnju proslavu. No, isto tako je u 50. godišnjica je, kako je pokojni nama svima tako drag svećenik Marko Majstorović, monsinjor, doneo kip Gospe Fatimske iz Fatime, koji je tamo i blagoslovljen. Pa na neki način pokušavamo oživjeti i živjeti prvo njegov odnos i pobožnost prema majci, da on bude i naš odnos, jer neminovno nam treba. I nama kao ljudima komunikacija s Blaženom Djevicom Marijom, a onda i zajednici, jer sjetimo se, Fatima poziva na molitvu i na pokoru. Molitva i pokora su put čišćenja. Dakle, te o to ono ukratko, sad nisam baš previše. Ne trebamo zaboraviti, možemo se podsjetiti da je župa Duha Svetog u Slavonskom Brodu jedna od župa koja je u posljednje vrijeme, novije vrijeme, dala najveći broj duhovnih zvanja. Što svećenika, što časnih sestara? Nažalost, časnih sestara ne, ali svećenika 14 koliko sam. To je zaista važno. Oni su, svi su ti svećenici, plod molitve. Plod molitve, plod, ja ću reći, i posta, i želje. Želje da čovjek bude sretan, da mu netko donosi sreću i radost, radosnu vijest, ne igra već i za sebe, nego oni su bili osvježeni i osvježavani milošću Božjom kroz svoju obitelj, dakle opet onaj pastoral u katekeza odraslih, i onda su mogli prihvatiti duhovni poziv na, kao odgovor na ono što su dobili u obitelji. Jasno. Nedavno ste dobili ovdje i novog župnog vikara koji je stigao iz Osijeka, ako se ne varam, tako? Petar Maskaljević, ovaj časni Petar Maskaljević, koga pozdravljam. Iz Štitara je rodom. Da, zabio na službi u Miholjcu godinu dana. Da. I sad je došao kod vas. Tako da je sad došao, pa ćemo zajedno opet ploviti, istraživati. I vidim, i on je dosta otvoren. Ne boji se izaći iz ustaljenih oblika crkvenog djelovanja, što mi je posebno drago, jer shvaćamo da ako netko izvan našeg djelovanja čini dobro, da nije protiv nas, nego je za nas, pa da ćemo to moći zajedno. A to je ono što nas i Papa Franjo poziva, izađemo iz sebe, izađemo iz crkvenih zidova, među narod, među ljude. Tako je. Ma mi bi još više izašli među narodom. Kad izađeš među narod, narod pita šta si ti došao. Aha. Nisu navikli na jednu takvu otvorenu crkvu. Niti treba tražiti nekoga krivca. Situacija je takva i mi se polako otvaramo. Papa to govori u slici opće crkve. Međutim, crkva u Hrvatskoj nije toliko zatvorena. Ona ne živi samo za sebe. Možda je to u nekim zapadnim zemljama s kojima on malo više ima doticaja, jer vjerojatno ima i problema. Pa onda naglašava ono što u našem duhovnom životu već dobrano postoji. I evo, veličasni za kraj ovog razgovora. Već kraj. Možemo mi još pričati. Svakako, gledatelj očekuje jednu vašu poruku, evo i u kontekstu Božje riječi. Kako ovdje na zemlji iskoristiti vrijeme za dobro? Ovdje na zemlji najčešće ćete čuti: ja nemam vremena.
Vjerojatno iz razloga što nam ljestvice vrijednosti nisu, odnosno ljestvica vrijednosti nije postavljena kako bi trebalo, nego nam je netko iz društva koji je vodio brigu samo o sebi, materijalizam, hedonizam ili nekakve ideološke strane, oni su nam stvorili ljestvicu vrijednosti i mi ne znamo živjeti stvorivši vlastitu ljestvicu vrijednosti. Ako je budem stvorio, onda ću znati da smo Bog i ja na prvom mjestu. I da je Bog u mom životu na prvom mjestu. Onda će pravo mjesto imati i supruga, i obitelj, i djeca, i društvena zajednica. I onda ću svakako naći i vremena. Najprije za oplemenjivanje s radošnom vješću sebe samoga i onih koji su mi darovani, onda i šire od društvene zajednice. Tako, naći vremena za Boga, prepoznati Boga u sebi, a onda će biti i puno vremena za živjeti i pokazati dobro koje je u milion oblika. To pokazuje i mnogi današnji i poznati i nepoznati, anonimni i neanonimni seci i naši župljani koji se je kroz misijsku djelatnost, kroz Caritas, kroz različite službe u župi uistinu pokazuju da su zahvaćeni, da lice Božje otkrivaju, ne sakrivaju, a onda je to poticaj. Onda će ljudi vidjeti naša dobra djela i slaviti Oca koji je na nebesima. Dakle, Bog na prvom mjestu, a onda bit će vremena i za dobro. Dobro ste učinili što ste došli u naš studio i hvala vam na tome. Hvala i vama i Bog blagoslovio vas i sve naše brođane. Hvala lijepo još jednom. Dragi gledatelji, u Radosnoj vijesti imali smo čast i privilegiju, rekao bih, ugostiti veličasnog Florijana Kveteka, župnika Župe Duha Svetog u Slavonskom Brodu, koji je s nama podijelio evo radosnu vijest, koja neka vas i prati tijekom sljedećeg tjedna. Do sljedeće nedjelje lijepo vas pozdravljamo i želimo svako dobro. Doviđenja.